Javno na komunalno preduzeće Parking Šabac nakon izgradnje parkirališta koje se nalazi kod doma vojske u ulici Stara Dušana od 1. juna od ponedjeljka kreće tu sa kontrolom i naplatom parkiranja. Parkiralište se nalazi u samom centru grada i ono je kategorizano u prvu crvenu zonu. Ukupan kapacitet parkiralište je 50 parking mjesta. Cena parkiranja na tom parkiralištu će biti kao i na svim drugim javnim parkiralištima u našem gradu. Dakle, cena jednog sata parkiranja, odnosno jedne SMS poruke je 35 dinara, dnevna karta koja važi 24 sata je 130 dinara.